godine program je sadržajan i prebogat. A sve to zahvaljujući jednoj instituciji kao žarištu kulture grada Otočca pa i šire. A to je Gradsko pučko otvoreno učilište. I Elma Predica ovdje s nama u prvom redu, a jedno od središnjih sekcija je upravo folklorno društvo Otočac. Prije mjesec dana proslavili su 20 godina neprekidnog rada i to su sve proslavili jednim velikim koncertom pod nazivom Naših 20. Oni su dobitnici mnogobrojnih priznanja i nagrada, osim što su čuvari tradicionalne baštine Gradske i te članovi društva nastupaju i kao mješovita pjevačka skupina za kulturna događanja. Kada god treba, kada se ukaže potreba, tu je folklorno društvo Otočac Gradskog pučkog otvorenog učilišta. Ja se moram maknut koliko ih ima, da ih ne zaklanjam. Ja veliki pljesak za njih i za ono što ćemo večeras izvesti, a to će biti u okviru ne plesa, nego pjesme. Božić Bili, grupe Dalmatino, i ako te pitaju, Petra Graše, pjesme koje svi itekako dobro znamo, pa pretpostavljam i vi sami, pa zapjevajte s njima. Jel dobar poziv, Verice? Tako je. Folklorno društvo Otočac, Gradskog pučkog otvorenog učilišta Otočac. Krenite! Da mi se putaj i dute žele puste, a
desila se onda ti. Srci li voda, srci ljubav, oči voda, lice sreće prvo, drugo treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Plaću, plaću, vidite kako plaću, a dobro, plaću da ih se baš ne vidi.